Međunarodni festival javne umjetnosti u Cape Townu ima za cilj da se pozabavi stopom nezaposlenosti u Južnoj Africi, koja je jedna od najviših u svijetu. Oko 4,6 miliona od 10,2 miliona mladih ljudi između 15 i 34 godine su nezaposleni. Umjetnici koji su radili ove murale dobili su savjete kako da ih učine komercijalnim. Posao je bio toliko oskudan da je 22-godišnja Hanim Davids odabrala da studira upravljanje događajima umjesto da se fokusira na svoju umjetnost. Definitivno je bilo perioda kada sam željela da radim kao umjetnica sa punim radnim vremenom, posebno dok sam pohađala srednju školu, to je očigledno bio san. Menadžer umjetnika Zima Sile Mjokozeli saglasan je da je teško i kaže da umjetnici moraju naučiti kako da se snađu u umjetničkom svijetu, kao što je rad s umjetničkim galerijama, kako bi povećali svoje šanse da uspiju. Postoje umjetnici koji mogu uspjeti, ali mislim da mnogo umjetnika ne uspjeva tako zarađivati za život, jer možete prodati sliku ovog mjeseca, a onda vaša sljedeća slika ide za 6 mjeseci i to je samo realnost ekonomije i kreativne industrije u kojoj se nalazimo. John Van, čije pravo ime John Andrew Perello, smatra se jednim od najboljih umjetnika grafita u svijetu. Rođen je u Americi, a svoju umjetnost je usavršavao u kvartu Harlem u Njujorku. Njegov rad se prodaje za stotine hiljade dolara. John Van je rekao da je važno da umjetnici vide vrijednost u onome što rade. Pružao sam sreću, radost i slobodu ljudima i oni su to morali nekako voljeti, ako zaista vjeruju u ono što radim. Morali su da me podrže, i to ne samo tapšanjem po leđima i dizanjem palčeva. Organizatori kažu da festival pruža mjesto umjetnicima da izgrade odnose, pronađu posao i dobiju savjet. Aleksandre Telmans je suosnivač Buzz Arta, koji je domaćin godišnjeg festivala, slaže se sa porukom John Wana. Trust your guts, he said, if you feel that it's... Vjerujte svom osjećaju. Rekao je, ako osjećate da će nešto poći po zlu, možda ne treba to da radite, uštedjet ćete vrijeme. Uzmite depozit. Uvijek primite depozit kako biste znali da ste minimalno pokriveni. Imajte ugovor. Ne poruku na WhatsAppu, već barem e-mail s ugovorom, cijenom za vrijeme za to umjetničko djelo. Telmans je naglasio da bi kreativna ekonomija Južne Afrike trebala biti dio svake strategije rasta visoke vrijednosti za smanjenje nezaposlenosti.